Mi smo djed i baka Mraz, već dugo u braku, a još duže u radosnoj zajedničkoj avanturi. Ho, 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 ho. Djede, je li to bio pravi ho-ho ili sarkastični ho-ho? Ho, ho. Proputovali smo svijet više puta nego što možemo izbrojati, od hladnog sjevernog pola pa do najskrivenijih kutaka planeta. Je li tako, djedice? Nerazdvojni smo u svakoj sanjki i na svakom putu, a osmjesi mališara koje darujemo svakog Božića drže nas punima snage i veselja. Djedu je brada sjeda, slabo vidi i slabo čuje. A i ti si, bako, sjeda, a i pamćenje te baš te služi. Ali srca su nam mlada i radosna. I spremni smo vam za još mnogo putovanja i druženja. Povodom nadolazećih blagdana želimo vam puno zdravlja, ljubavi i mira. Neka vam domovi budu ispunjeni toplinom, a srca vjerom u čuda. Mi smo djed i baka Mraz. i ovo su bila naša 3 frtalja.